Ovaj zadatak je bio zadan na državnoj maturi 2000, znači prošle godine, 2020. u ljeto, osnovna razina. Zadatak je onak solidno težak i mnogima je napravio problem. Nije on to opće težak, to je sedmi razred, šesti razred, ima kombinacija šestog razreda, sedmog razreda, prvog srednje, dakle. Dakle, ako se sami pripremate za državnu maturu, definitivno vam treba ova knjiga ili naša preporuka. Jel? Cijena prava sitnica, uz to dobijete nekih 300 do 500 video uputa i instrukcija od trajanju par sati. I to je to. Idemo sad riješiti taj zadatak. Dakle, ovak bute ga teško riješili, ali tajna u tome da produžimo ovu stranicu ovamo. Dakle, ovu produžimo ovamo i dobijemo ovoga interesantne stvari, jel? Dobijemo da je ovdje kut 48, sam to pokazao i zašto. Dakle, tajna je bila u tome da produžimo ovaj krak ovog kuta i produžimo još malo i ovaj pravac, jel? Ili ovaj krak ovog ovdje kuta. Znamo da je ovaj i ovaj pravac da su paralelni, a ovo je zajednička stranica ili zajednički krak, jel? Ako je ova kut 48, znači paralelni pravci, ovaj i ovaj su isti, ajde ili su paralelni, a ovaj zajednički krak, dakle sad me žena ometa, ne. Nadamo se da sam zapamtio gdje sam stao. Znači ovo su paralelni pravci, a ovo je zajednički krak, dakle po toj teoriji ovaj kut je isti. Znači ovaj i ovaj kut moraju biti isti, jer zatvara zajednički pravac i paralelni pravci. Ovaj kut i ovaj kut su vršni kutevi, znači da imaju istu vrednost, ne? 48. I sad je lako, sad je gama plus 31 stupanj plus 48 stupnjeva je 180 stupnjeva. Znači gama je 180 stupnjeva minus 31 stupanj minus 48 stupnjeva i gama je jednako 101 stupanj. I to je to. Dakle, riješili smo zadatak. Ako se sami pripremate za državnu maturu, definitivno naša preporuka je da uzmete ove naše dvije zbirke, dobijete i hrpu video, instrukcije i uputa kako što i dobijete mogućnost da im postavljate jako puno pitanja. Na sve ću vam odgovoriti. Jel? Dakle, to je to za ovaj zadatak.